Pozdravit ću prvo sve prisutne, jako mi je drago da su tu i naši suborci, naši prijatelji, naši kolege iz Bojne Frankopan, koji su isto i sudionici bili operacija Maslenica. Drago mi je da su zadarski branitelji koji su iznijeli ne samo tu borbu, nego ja sam bio i 1991. u 9. mjesecu isto u Zadru kad je bio isto opsada, vidio sam s čim se sve Zadar suočavao i jako mi je drago da je tu i gospodin Danijel Kotlar koji nas je pozvao i da smo svi, evo ga, većinom i obitelji poginulih koji smo nekako vezani za tu operaciju Maslenica koja je na kraju se nastavila i u Šibenskom zaleđu i u Vodičkom zaleđu gdje smo imali borbe dalje i tako. Ali što sam htio reći vezano za našu knjigu, sad imamo 45 minuta tu da nešto kažemo o tome, ali knjiga jest nastajala 10 godina. To je naša udruga, kako smo osnovali udrugu, poduzela tu ideju. Prvo Dejan Čanić, kao isto povjesničar koji je radio na učilištu, i onda Goran Brebrić je skupio likovne materijale. Imali smo sreću da smo imali materijale od francuskog fotoreportera Iva Dibea koji nas je pratio u Bosni, u Hercegovini i u Slavoniji, Karlo Jačan, tako da uspjeli smo to nekako, ovaj izvanredan tekst na kojem je na kraju dugo radio, prvo sa tekstovima u vojnoj povijesti, ali i kasnije, zadnjih 3 godine, intenzivno povjesničar Tomislav Šulj, koja, eto, ja mislim da bez njega mi ne bi mogli tu napraviti knjigu, zato što je baš on nekako je specifično vezan i senzibiliziran za jedne male postrojbe poput naše. To je bila jedna mala postrojba, ali koja je prošla ratišta i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini i bila je specifična i po tome da su tu dolazili ljudi iz raznih krajeva Hrvatske i svijeta, strani dragovoljci, naši legionari koji su nas obučavali, naš zapovjednik Zulu koji nas je vodio cijelo to vrijeme. To su bili većinom ljudi koji su bili tvrdoglavi, svojeglavi, ali su se okupili svaki na svoje strane. I tu je s nama je i Krešo Stanko, jedan od zapovjednika, Šimićevića isto se trebamo osjetiti, tako da su ljudi koji su došli iz Legije su puno pomogli, ali evo i Mladen Mikolčević koji je došao, koji je bio profesionalni vojnik u 63. Padolanskoj spominjali, i tako da eto naši stranci i naši ljudi koji su došli iz dijaspore, djeca naših iseljenika, puno su ovoga doprinijela da ta postrojba koja je uvijek dobivala i nove članove koji su nam se pridruživali i da je mogla, evo ga, izgurati to što je izgurala i tako na neki način dati svoj jedan dragocjen prilog obrani naše zemlje. Tako isto bi htio reći kako smo mi se rasformirali kao Bojna Frankopan. Većinom svi su dalje nastavili, to nas nije omelo, svi su dalje nastavili ratovati u raznim drugim postrojbama. Kad je bila Maslenica, normalno su se pridružili neki od nas koji su mogli, grupi od Zulova, i sudjelovali ovdje u borbama s njim, zato što je on, ja mislim da je bio jedini koji je mogao zapravo skupiti toliko tih raznih ljudi koje su mogli prenijeti svaki na svoj način u jednu homogenu ekipu i pomoći obrane Zadra i Dalmatinskog zaleđa koliko smo mogli. Tako da bi ja isto iskoristio priliku da i pozdravim ispred udruge i ispred našeg zapovjednika, vas sve prisutne, našeg zapovjednika Zulova koji nije mogao sad tu biti s nama, ali kad vidim ovu knjigu na kojoj smo stvarno dugo radili, onda se tu vidi da je zapravo Bojna Frankopan njegovo životno djelo i na koje stvarno može biti ponosan, a i svi koje
koje smo sudjelovali u borbama s njim i sa tim svim divnim ljudima koji su bili posebni na razne načine, i naši instruktori i Žuticu koji je naš Charlie vodio, obučni centar. Eto, jednostavno se desilo da se pogodilo to da se na jednom mjestu našlo puno ljudi koji su stvarno mogli napraviti nešto dobro za Hrvatsku i do konačne slobode, jer su mnogi od nas su nas dalje nastavili, sudjelovali svi operaciju UVA. Evo, ja kao Zadarnin nešto bih rekao o svom dolasku u Bojnu Frankopan i motivima i okolnostima koje su vladali u to vrijeme. Znači, kao što je gospođa već napomenula, mi smo kao zadarski studenti polagali kao ispite u Zagrebu, međutim, naše trojica smo se već odlučili da to više nema smisla nikako studiranje, nego da ćemo se priključiti Zboru Narodne garde i znači učlaniti se u obranu Hrvatske. I pitao nas da li se želimo prijaviti na komando obuku specijalnu, ali da se odlučimo jer nema povratka. Mi smo rekli hoćemo, nas su potrpali u kombi, odveli su nas u bazu Kumrovec i kad smo tamo došli zapravo smo vidjeli gdje smo došli, znači sve je bilo krcato vojske, govorilo se na svim jezicima, najviše na francuskom i engleskom, jer je to u biti bio prihvatni centar za sve strance koji su kao dragovoljci došli u Hrvatsku i za naše legionare koji su bili već iskusni borci. Moram samo naglasiti da je velik dio njih već sudjelovao u Pustinjskoj oluji, znači u napadu Amerikanaca na Irak i ove koalicije. Znači, oni su tu radili kao instruktori i osnovali su taj centar za komandu obuku i mi smo se tamo priključili ostalim dobrovoljcima. Bila je jedna grupa iz Slavonskog Broda, jedna grupa iz Zagreba i kao prvi pripadnici Bojne smo poslani u Žuticu u centar za obuku i počeli smo tamo sa obukom. Moram još reći samo kao, znači, naša trojica kao Zadarni smo bili prvi u toj bojni, međutim, kasnije nam se priglušilo još ljudi iz Zadra. Druga grupa je bila grupa Amerikanaca koji su došli iz Amerike, znači naši iseljenici koji su tamo živjeli, isto su došli braniti domovinu, bilo ih je dosta iz Zadra iz okolice i kasnije su se još neki pridružili iz nekih drugih postrojbi. Znači, dalje kako se situacija razvijala, mi smo odlazili na razna bojišta, prošli smo to legionarsku obuku, moram samo da naglasim, znači to je bila prva postrojba u kojoj se obuka vršila po NATO standardima, jer je Hrvatska država u to vrijeme prepoznala da je potrebe za takvim postrojbama i mi, Bojna Zrinski, ujedno smo bili prva takva postrojba koja je organizirana od Hrvatske države. Prošli smo tu obuku po NATO standardima sa instruktorima iz Legije stranaca i zatim smo krenuli po bojišnicama. Zahvalio bih se i svega domaćinima i udruzi 7. domobranske pukovnije, mom zapovjedniku, bivšem Kotlaru, što ste nam omogućili da tijekom obilježavanja ove veličanstvene oslobodilačke operacije imamo priliku predstaviti jedno iznimno važno historiografsko djelo upravo ovdje u Zadru. Posebno bih pozdravio i dragu osobu, Hrvaticu iz srca, našu Žuli Bušić, koja je ovdje s nama danas. I podsjetio bi vas, danas je rođendan velikoga Zvonka Bušića, rođen 1946. godine. Evo, hvala još jednom na svemu što ste vi i vaš suprug činili i radili za našu Hrvatsku. Gdje su oni prošli dani, kaže ova pjesma, dani ponosa i slave, dani u kojima je Hrvatska izborila se za samostalnost, za demokraciju, za slobodu. Višestoljetni snovi naših predaka ostvareni su upravo u razdoblju Domovinskog rata i to nećemo nikada zaboraviti. Pred nama je jedno iznimno važno historiografsko djelo, da, bazirano je na dokumentima, na primarnom gradivu, ali je i zastupljeno onim što nam nedostaje često kad pišemo,
a to su svjedočenja sudionika. Ovdje je više od 60 intervjua sa sudionicima događaja, neki su intervjuirani više puta. Ono što možemo iščitati iz primarnih dokumenata često je vrlo oskudno, a ono što nam nudi memoarsko gradivo, ta sjećanja, atmosferu koja je bila među sudionicima nekog događaja, neke postrojbe, to je ono što je teško nadomjestiti i zato zahvaljujem prije svega kolegi Tomislavu Šulju, a onda i svima onima koji su mu bili na raspolaganju, naravno udruzi Vojne Frankopan koja je prepoznala važnost da se što više takvih memoarskih zapisa ostavi našoj djeci da mogu razumjeti ono što je presudno bilo u pobjedi Hrvatske u Domovinskom ratu, a to je to domoljublje, to je taj motiv. Ljudi su dolazili iz svih strana svijeta, ostavljali su bogatstvo, dolazili su u neizvjesnost i bili su spremni dati život za slobodnu Hrvatsku kako danas uživamo. Hvala im, ponavljam, nikad to nećemo zaboraviti. Već je rečeno ovdje su sjajne fotografije o ratnom putu postrojbe i ono što je bitno za sve one koji se žele baviti poviješću, a posebice vojnom poviješću, ova knjiga daje nam pregled razvoja specijalnih postrojbi, a posebno značaja uloge specijalnih postrojbi u Domovinskom ratu. Ja ovdje neću puno govoriti o detaljima knjige, sadržaj je tu, možete ju pročitati, ali bi posebno izdvojio ona poglavlja koja govore o ulozi Frankopana i ne samo Frankopana, nego i specijalnih postrojbi Hrvatske vojske, a reći ću i cijele Hrvatske vojske u obrani Bosne i Hercegovine. U najkritičnijim trenucima za Bosnu i Hercegovinu u travnju 1992. godine Hrvatska je ta koja je zaslužna da Bosna i Hercegovina nije postala kolonija Velike Srbije ili jedna od provincija Velike Srbije. Ovo namjerno govorim, namjerno ističem upravo danas, s obzirom da događaji koji su u našoj bliskoj prošlosti pokazuju da se to ne cijeni, da neki zanemaraju, nažalost čak i u Hrvatskoj, ulogu Hrvatske i Hrvata, ulogu hrvatske politike prema Bosni i Hercegovini i zato kad čitate ova poglavlja, posebice dole obrane smjera nakon pada, nakon okupacije Kupresa, borbe oko Šujice, sprječavanje srpskih snaga da produ prema Livnu i prema Tomislavgradu, iznimno dramatična situacija, iznimna hrabrost jednog malog broja ljudi, govorimo ovdje o Frankopanima, koji su spriječili da srpske snage ovladaju dobrim dijelom Bosne i Hercegovine, pa bi samo podsjetio da nije Hrvatske, da nije Hrvata, ne bi bilo današnje Bosne i Hercegovine. I u pravnom smislu, izlaskom na referendum, i u vojnom smislu, od obrane do oslobađanja tih područja. Svima onima koji nam dijele lekcije danas, koji govore o Tuđmanovoj politici, postavio bi jedno jednostavno pitanje, a što je bila alternativa, ako imate u vidu izvore, ako znate o čemu pričate i kakva je to bila Izetbegovićeva politika, bošnjačko-muslimanska politika i s kim smo to mogli surađivati, otvoreno biti saveznici u situaciji kad su oni imali neke svoje planove. Za srpsku politiku svi znamo, 6 strateških točaka, 12. svibnja 1992. godine, srpska politika BiH je javno obznanila, okupacija praktično velikog dijela Hrvatske, možemo reći od Benkovca do Beograda, trebala je biti Velika Srbija. Zato mi je vrlo važno, tu su i učenici i učenice, da razmisle o ovome što govorim, neko će se možda baviti poviješću, gledajte izvore, ostavite se medija, novina, tamo je sve selektivno, površno, nije cjelovito. A mi smo dužni o povijesti pričati na temelju cjelovito prikazanih dokumenata. I svi oni koji propituju i negativno gledaju hrvatsku politiku prema BiH, neka mi samo odgovore kakva je to bila Izetbegovićeva, odnosno muslimanska politika prema Hrvatskoj. Od početka pokušaja stvaranja historijskog sporazuma sa srpskim snagama u BiH, jer kako su oni govorili, Srbi i muslimani su najbrojniji narod u BiH i kako se oni dogovore, tako će biti, pa do izjave Izetbegovića, to nije naš rat, 6. listopada 1991. Pa do sklapanja Splitskog sporazuma 1995. godine u srpnju, kada bošnjačko vodstvo moli hrvatsku vojsku da intervenira i da spasi
Bošnjake, muslimane od novog genocida na području Bihaća. Koji to narod, koja to država, koja to vlast zove u pomoć agresore, neprijatelje, da im spašava narod? To su neke stvari koje vrlo lako možemo prokomentirati, o tome razmislite. Ja ću se samo ovdje osvrnuti, jer sam i sam bio, a mogu reći pod navodne znakove, žrtva medijskih napisa i ponavljam, mi znanstvenici, povjesničari, izvore trebamo gledati cjelovito. Naime, ona izjava Izetbegovićeva, to nije naš rat, od 6. listopada, često nam je prezentirana samo u završnom dijelu, one dvije rečenice, nemojte ići u JNA, to nije naš rat, da ne ratujemo u Hrvatskoj. To onako zvuči na prvi pogled strašno humano. Ok, predsjedništva BiH zove muslimane, nemojte ići u rat u Hrvatsku. A kad gledate cjeloviti intervju, onda vam se nameće nešto što ću vam pročitati ovdje. On u tom intervju kaže: ovo što se događa u Hrvatskoj djelo je bezumnih ljudi koji ne mogu, koji neće da se dogovore o miru. Ne zna koji su motivi i njihove motive ne znamo. Neka ga vode taj rat oni koji žele, neka ga vode oni koji žele, konačno mi ne možemo dokučiti o čemu je riječ. A onda, igrom slučaja, vrlo brzo je Alija Izetbegović razumio da rat ne vode samo oni koji ga žele, nego i oni koji su napadnuti i primorani braniti se. I na kraju Alija Izetbegović proglašava u tom intervju neutralnost u tom ratu. A sad zamislite situaciju, to je 6. listopada 1991. godine, 1. listopada srpske snage koje napadaju Dubrovnik, razorili su hrvatsko selo Ravno u istočnoj Hercegovini i okolne zaseoke, popalili, spalili, poubijali Hrvate. Predsjednik predsjedništva te iste Bosne i Hercegovine javno kaže: to nije naš rat, mi smo neutralni. Od čega? Možda zato što su stradali Hrvati, a ne neko drugi. Dakle, to je ta politika koju je provodila treća strana u sukobu u BiH i molim vas, kad govorimo o politikama, onda promislimo kakva je bila ta politika da bi mogli odgovoriti na pitanje kakva je bila hrvatska politika. Odgovorno tvrdim, bila je konstruktivna, bila je za cjelovitu BiH, ali ne kao unitarnu državu, nego kao zajednicu triju naroda. Ovdje je danas iz veljače 1994. znakovitoga naslova Zagreb opskrbljuje armiju BiH. Intervju sa Arifom Pašalićem, zapovjednikom 4. korpusa armije BiH. Nema hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Kako on kaže u intervju, tamo su samo Bosanci katolici, Bosanci pravoslavci i Bosanci muslimani. Kako s takvim ljudima biti saveznik, kako s ljudima koji negiraju postojanje Hrvata u Bosni i Hercegovini imati konstruktivno savezništvo. Ovo govorimo ovdje namjerno, neki dan je u Sarajevu prikazan film Pravda, strašno. Ti ljudi tamo, a neki su bili pripadnici HVO-a svojedobno i dali su obranu Mostara HVO-u u ruke, danas kao da nam ponovo objavljuju rat, prelaze preko svih činjenica, za njih je Tuđman zločinac kao i Karadžić. Ponavljam, da nije bilo Hrvatske, ne bi bilo Bosne i Hercegovine, to je činjenica. I na kraju, upravo zato dok sam čitao ovu knjigu, ta poglavlja, ne samo zbog svoje dramatičnosti, iznimne hrabrosti i učinkovitosti jedne male skupine hrabrih ljudi, govorimo o Frankopanima, mi je posebno upala u oči, pa sam izdvojio namjerno taj dio ove fantastične fotomonografije. Ona je zapravo spomenik jednom razdoblju, ona je spomenik ljudima koji su obranili Hrvatsku, oslobodili Hrvatsku i neizmjerno sam zahvalan svima onima koji su sudjelovali u njezinom stvaranju. Još jednom hvala kolegi Šulju što je uz pomoć Frankopana hrvatskoj historiografiji podario jedno ovako veličanstveno djelo. Hvala na pozornosti. Ja vas sve pozdravljam i od srca, iskrenog srca sam vam jako zahvalan što ste se okupili u ovolikom broju. Evo, od prvih redova zapovjednika obrane Škabrnje pa kroz do zadnjeg reda gdje vidim mlade učenike i njihovu nastavnicu i meni omiljenu braniteljicu Danku Dražu, da sad sve ne spominjem jer bi otprilike to trebalo 15 minuta. Ja osobno i u ime Frankopana svima zahvaljujem. Što se tiče ove knjige,
Zapravo je njezin proces nastajanja počeo možda sad već tako davne 2010-11. kad sam radio intervju sa zapovjednikom postrojbe Brunom Zoricom Zulom, što se onda nastavilo sa intervjuiranjem drugih Frankopana i završilo je sa tekstom o njima u magazinu Vojna povijest. I sad taj tekst izazvao veliki interes javnosti, što je vrlo logično zato što se o specijalnim postrojbama glavnog stožera do tada nije pisalo, osim na negativan način od određenih pojedinaca. Dakle, o tim postrojbama niste imali gdje pročitati u knjigama, pa ni u udžbenicima o Domovinskom ratu. Stvar se naglo promijenila nakon oslobađajućih presuda generalima Gotovini i Čermaku i javnost je sve više, Markaču, i javnost je sve više počela interesirati zapravo ratni putevi tih specijalnih postrojbi, kako Zrinskih, tako Frankopana, pa i vaše domicilne bojne Kralj Tomislav. I normalno da se nastavilo u smjeru rađanja ove knjige, koju sam započeo tako oko 2017. Do tad smo već glavni urednik Dejan Čanić i ja skupili dosta arhivskog materijala i zapravo smo i shvatili da će glavni problem biti taj nedostatak dokumenata, jer te 1991. a pogotovo što su bili specijalna postrojba, Frankopani nisu pisali baš previše, zapovjednici Frankopana nisu pisali baš previše dokumenata, no s obzirom na njihov bogat ratni put, taj se problem riješio samim pronalaskom drugih dokumenata, drugih postrojbi s kojima su im se ukrštavali ratni putevi. I evo, rezultat je pred nama. U toj knjizi, kao što je već nekoliko puta spomenuto, imamo 60 intervjua, pola ih je otprilike Frankopana, pola je pripadnika drugih postrojbi. I primjenom metodologije usmene povijesti, koja kad može biti i pomalo, da kažem, zafrknuta, zato što svi znamo da ljudska sjećanja zna biti prilično subjektivna, no tom primjenom na pravilan način, naravno, uz korištenje dokumenata ipak možemo doći do nekakvih rezultata koji najviše odgovaraju nečem što se uistinu izbilo. I takva rezultat je pred nama. Ta knjiga je sublimirala 60 sjećanja branitelja. Evo, recimo, meni je posebno žao što među živima više nije legenda hrvatskog glumišta Žarko Potočnjak, koji je svjedočio jednoj fantastičnoj reakciji Frankopana tijekom prvog dana operacija Orkan 91, kada su oni izvlačili iz zapadnoslavonskih šuma teško nastradale tigrove. No, ujedno je i prerani odlazak Žarka Potočnjaka zapravo dokaz da je usmena povijest u stvari utrka sa vremenom. Svi znamo da branitelji, nažalost, prerano odlaze. Sad, zašto smatram da bi ova knjiga mogla i trebala biti zanimljiva cijenjenoj zadarskoj publici? Pa iz nekoliko razloga. Prvo, vjerojatno ne treba naglašavati, je sam uistinu atraktivan ratni put Vojne Frankopan, o čemu ne treba previše trošiti riječi. Drugo je moje nekako osobno mišljenje da mislim da, to zvuči neskromno, ali čini mi se da sam uspio tim kombiniranjem dokumenata i ljudskih sjećanja, da taj ratni put učinim zanimljivim, što ne temeljim na svojoj subjektivnosti i na subjektivnosti Frankopana, nego na mišljenjima običnih malih ljudi, pa evo, tetra iz vrtića, nastavnica, postupa i lektorica ove knjige koje nemaju nikakve veze sa Domovinskim ratom, a koji su rekli da mi je ovo vrlo zanimljivo štivo. Sasvim sigurno bi vas trebale zanimati sve te silne posebnosti Bojne Frankopan, pa recimo već od tog samog ustroja, jer Bojnu Frankopan su ustrojili bivši legionari Hrvati, do njihove specifičnosti nošenja zelene beretke, što pak ih i razlikuje od legije stranaca, jer tamo se ta zelena beretka dodjeljuje nakon završene komando obuke, to jest temeljne obuke, a u ovom slučaju se i u ovom ratu Frankopani su dobili svoje prve beretke nakon prve uspješno odrađene akcije, dakle na samom terenu. Niz je posebnosti u Bojni Frankopan, pa na kraju krajeva u Frankopanima su djelovale i dvije vojnikinje, ali ne kao pripadnice birokracije, nego su uistinu bili specijalne vojnikinje
i zapravo su na taj način, što je potpuno nepoznato, jer su europske vojske to počele uvoditi prije 7-8 godina otprilike, Frankopani pa i ovaj Domovinski rat, prvi iznjedrili specijalne vojnikine za pripadnice specijalnih postrojbi, što, eto, nažalost, nije dovoljno cijenjeno. Kao što je već naglašeno, posebnost je to što se bojni Frankopan priključio velik broj stranih dragovoljaca, povratnika iz emigracije, i evo tu nekako dolazimo i do tog 4. razloga, pa ova knjiga na kraju krajeva ima dosta veze i sa zadarskim krajem. Kao što ste čuli, u Frankopanima su pristupili Amerikanci Mladen Pavlović i Marin Pešak, koji unatoč 8 mjeseci logora nema status hrvatskog branitelja. Frankopanima su pristupili, slobodno možemo reći, zadarska dica, kad pogledamo što si ti sa tih svojih 18-19 godina, prostite. Teško mi je, jel? Razmišljam kao roditelj, što su djeca, što su ljudi sa 18-19 godina nego samo djeca. U ovoj knjizi uz zadarski kraj vežemo i povratak te dice za Novu godinu, za novogodišnje praznike, kada su ta ista dica morala ići na teren opet braniti Zadar. Meni osobno žao je što nisam dublje zaronio u sjećanje zapovjednika Frankopana o izviđanjima koje su radili na ovom području u tom nekom razdoblju nakon Sarajevskog primjera, a koje su provodili sa domicilnim braniteljima iz Bojne kralj Tomislav i sa jednim od nekoliko ljudi za kojeg možemo reći da je heroj Domovinskog rata, to je Nenad Matak Meho, i oni su to sve observirali područje za budući pokretanje operacije Maslenica, no baš kao i pripadnici Bojne kralj Tomislav iz Zrinskih bili su interventno dignuti i otišli su u Livno. U određenom smislu, na vrlo kratak način, se i u knjizi tematizira i doprinos Bojne kralj Tomislav u obrani Bosne i Hercegovine. Na kraju dolazimo i do predustrojavanja Šepurina, što je pokrenuto opet uz spomenuti pripadniki Bojne kralj Tomislav i Frankopane, koji su tu proveli 5 mjeseci doslovno do svoga dogašanja svoje postrojbe. I zadnji dio knjige, iako tada Frankopani nisu više postojali službeno, zapravo svjedoči ono zbog čega smo se i više manje svi okupili ovih dana, to je sudjelovanje jedne borbene skupine bivših Frankopana u Maslenici, gdje su sudjelovali u obrani Zadarskog zaleđa od silovitih protunapada, ponajviše na području Novigrada, kasnije su se otisnuli i braniti šire šibensko zaleđe. I eto, to su razlozi zbog kojih smatram da bi ova knjiga trebala i mogla biti zanimljiva i zadarskom čitalačkom puku. Ponavljam, ja od svima od srca zahvaljujem što ste došli, zahvaljujem domaćinu udruzi 7. domobranske pukovnije, napose Danijelu Kotlaru koji se i borio s Frankopanima kod Novigrada, zahvaljujem našoj moderatorici, zahvaljujem Kneževoj palači, zahvaljujem zapravo svima, ponavljam što sam i uvodno rekao, uistinu vam svima od srca hvala što ste došli uveličati ovaj toliko važan dan za Frankopane. Meni osobno to isto kao neko ko je vezan uz vaš kraj, koji je upravo nekako pisanju doktorskog rada na temu operacija Maslenica jako puno znači, a vjerujte mi i svima njima ponosob, tako i Tomici koji je ovdje izgubio svog najboljeg prijatelja Roberta Majera u obrani Novigrada. Evo, ja još jednom od srca zahvaljujem.